To sam govorio neki dan. Dakle, što god bilo, koja god tema bila, uvijek će oporba tražiti neki kut promatranja teme, tako da naš neki HDZ. Nema uopće bilo. Dakle, što god mi sad napravili, ne znam što, vjerojatno će reći da je rast BDP-a koji će biti iznad 10% slučajno. Nema veze sa vladom i da nije do HDZ-a. I još možda da to nije ni dobro. Ja to očekujem. Dakle, dobili smo se u jednu fazu gdje što god može se atribuirati HDZ-om, ne znam, situacija sa HNB-om. Prva analiza je kako to može naštetiti vladu HDZ-om. To su pravi. Sada je naput kad se vidi da tu, barem iz ovoga što se tiče guvernera Vujčića, nema ništa, sad kod da se to nije dobro. Navikli smo na to, idemo dalje, mi radimo svoje, a oni rade svoje.